Hej, pozdrav bakeri! Dobrodošli ponovo na moj kanal. Ja sam Marko i danas ću vam pokazati kako radim bijelu pitu. Bijela pita, ja mislim, svima poznata i ako ste ju jeli, vjerujem da vam je jedan od omiljenih kolača. Bijela pita se kod mene, ja sam se upoznao sa njom, baka je uvijek radila tati za rođendan. On je uvijek za rođendan imao bijelu pitu, meni je radila čokoladnu tortu. Oba dva recepta koje su se nažalost zagubila, a meni su omiljeni recepti i evo godinama već pokušavam nekako doći do nekog sličnog recepta toj bijeloj piti njezinoj i čokoladnoj torti. Inače ja imam odličan recept za čokoladnu tortu, ali sve nešto čekam da ćemo ipak naći ovaj njezin recept. To je onako starinski recept sa kremom od jaja i nikako do toga doći. Ali eto, što se tiče bijele pite, to sam našao stvarno ono koliko se ja mogu sjetiti jako slično. Ja ću vam ga danas pokazati. Obožavam ga i stvarno, eto, da vidite kako se radi. Što se tiče sastojaka, brašno, prašak za pecivo je već unutra, ovdje je šećer i vanilin šećer, mast, može biti svinjska, maslac, margarin, kako god želite, jaje i malo mlijeka. Eto, to je to što se tiče tijesta, a kasnije ćemo još prijeći sastojke za kremu. O tom potom. Idemo dalje. Ovdje u posudu sam već stavio svinjsku mast, šećer, vanilin šećer i jaje. To ću malo zamiješati. Sad ću dodavati postepeno brašno i prašak za pecivo. Zapravo bilo bi dobro malo zamiješati taj prašak za pecivo u brašno. Ovo što mi je još ostalo unutra. Ovako isto malo tu. Dobre. To zamiješajte malo koliko ide. Kasnije ćemo raditi s rukama, također dodat ćemo i malo mlijeka da nam pomogne da zamijesimo. Evo ostatak brašna. I sad se već može na ruke. Evo dodat ću 2 žlice mlijeka za početak, pa ću vidjeti da mu treba još. Mislim da bi dobro došla još jedna žlica. Naravno, ako pretjerate, možete dodati još malo brašna. Ništa strašno. Uglavnom, trebate dobiti glatku smjesu. Evo, dobio sam predivno tijesto, glatko, lijepo. Ne lijepi se za ruke, opet nije tvrdo. Onako, lagano se osjeti ljepljivo. Ostavit ću ga da odstoji kojih pola sata na hladnom mjestu i onda ćemo dalje. Tijesto je ostajalo i sad možemo krenuti dalje. Evo, znači, lijepo tijesto i trebamo ga podijeliti na 3 jednaka dijela. Ili otprilike, ili točno s vagom. Ja ću s vagom, jer nekad je odokativno najveći neprijatelj. Otprilike 600, znači 3 puta po 200, ako se ne varam. 199, 199 i 200. Dobro je. Znači imam 3 loptice spremne za razvaljavanje. Vi možete to raditi kako god vama paše. Ovaj recept vam daje otprilike ovakvu veličinu, ne treba vam kalup, ali neka on bude nekakva mjera, stavit ću vam dolje u opis videa. Otprilike A4 bi to bio, ali uglavnom, ja sam prema ovom kalupu napravio od papira za pečenje oblik. To sam napravio ovako. Znači, poravnao sam sa dnom, otprilike, malo čak i veće. I tako i sa krajem ovim vrhom, preklopio papir tu gore i isto to napravio i sa strane. I dobio sam oblik koji mi je otprilike kao i ovaj kalup. Znači, ovaj biskvit ili kora se peče, znači, na stražnjoj strani kalupa. Ja neću raditi na ovom, stavit ću na jedan veći tako da mogu 2 odjednom, pa ću treći možda ovako posebno da malo uštedim vrijeme. Znači, uzet ću jedan papir, stavit ću tijesto tu,
malo ga stisnut. I sad možete raditi rukama, znači ne morate čak niti zaklapati sve i da radite ovako, već imate nekakvu mjeru i tako radite. A možete znači zaklopiti i za početak malo razvaljati, da vam bude lakše. Evo, kad ste dobili ipak nekakav širi oblik, onda možete nastaviti dalje i ručno. Znači, zaklopite ovako i prstima tjerate smjesu gdje želite da ide. Nadam se da možete vidjeti da pod mojim prstima smjesa ide tamo gdje ja usmjerim. Možete naravno i bez papira, jednostavno ovako s prstima polako gurat. I budite strpljivi, čini vam se da je to pretanko, ali nije, vjerujte mi. Vidite kako dolazi do dolje. Znači morate biti strpljivi jer vam se stvarno može učiniti da neće biti dovoljno, ali vjerujte, hoće. To su tanke kore koje će se tijekom pečenja malo napuhati. Dobio sam željeni oblik. I sad ću još jednom zaklopiti. I samo malo poravnati da mi bude jednako, da mi ne bi imao nekakve neravnine. Znači, lagano prijeć s valjkom da se to izjednači. Dobijete savršenu koru. Sad idem razvaljati sljedeću. Evo, prve dvije kore su spremne. I sad se peku ovako na preokrenutom limu na 180 stupnjeva 10 do 15 minuta. Dok se kore peku, ja ću početi pripremati kremu. U mlijeko sam stavio brašno i sad na srednjoj vatri kuham dok mi se krema ne zgusne. Počelo se lagano zgušnjavati. Cijelo vrijeme miješajte, pogotovo ako imate neku lošu posudu. Naprimjer, moja je stvarno loša i često mi se zna dogoditi da mi zagori koliko god miješao. Još malo. Evo, i sad kad se krema zgusnula, zgasite. Pustite da se krema ovako ohladi i svako malo promiješajte da ne bi nastala grudica. Evo, kore se hlade, trebaju vam poprimiti laganu boju, skoro nikakvu. Čak mi se čini, moje su se mrvicu prepekle. Evo, završit ću kremu, znači tu imam prohlađenu ovu kremu koju sam kuhao. Dodao sam šećer u prahu. I to ću prvo malo ručno zamiješati da mi ne bi se otišlo u lice. Sad ću to ovako malo promiksati. Vi bi ovo mogli raditi i ručno. Dodajem maslac na sobnoj temperaturi. Inače se definitivno ne bi dao zamiksati. Sad ću to promiksati. Polako. Evo, krema je zamiješana i sad ću tu dodati sok od limuna. Vi ne morate, ako ne stavljate, onda svakako bi možda trebalo prilagoditi šećer u prahu. Dodajte po želji, pa probajte. Evo, krema je spremna. Jeva, došli smo do slaganja. Ova krema je meni san snova, vi napravite kako želite. Ja sam stavio pola limuna otprilike, znači sok od pola limuna, vi po sebi. Također mislim da nisam naglasio, šećer u prahu svakako trebate prosijati. To uvijek se treba napraviti. Sad se treba ova krema podijeliti u tri dijela. Sretno mi bilo. Ja ću probat odokativno. Ova kora mi se inače malo prepekla, nju ću staviti dolje. Neki rade tako da stavljaju kremu u dva dijela, znači kora, krema, kora, krema, kora i gore posipaju šećer u prahu.
ja stavljam kremu i gore, vi kako god želite. Ja ću gore, znači, staviti kremu i možda ću čak posipati sa orasima, jer čini mi se da je moja baka tako radila. Pa eto, ja ću tako i opet kako želite. Ako se odlučite gore posipati sa šećerom u prahu, onda znači da stavljate više kreme u prvi i u drugi sloj. Ako se odlučite raditi kao ja, znači da stavite orahe gore, onda možete čak na gornji sloj staviti manje ove kreme, jer će orasi to pokrit, lijepo će izgledat, a imate više kreme za ove druge slojeve. Evo, ja ću to sad lijepo zagladit i onda se vidimo. Prvi sloj je gotov, sad ću staviti ovu drugu poru. Najljepšu poru ću naravno ostaviti za vrh. Poravnam. Lagano samo pritisnem, tek toliko, nanosim opet kremu. Sa krajevima se ne trebate previše zamarati jer oni se i onako uglavnom režu ako radite za doma. Ako vama to ne smeta, naravno da ne morate. I sad ide zadnja pora. Evo, premazana je, sa krajevima se znači neću zamarati, jer njih ću i onako malo odrezat, tako da mi je bolje da imam kreme na ovom dijelu koji će ostati onako fin i lijep. I sad ću još staviti orahe i to će biti to. Evo, posipam lagano sa orasima i bijela pita je gotova. Meni je sa limunom i ovim dodatkom oraha fenomenalna. Stvarno preporučavam da probate, vjerujem da će vas oduševiti. Sve možete napraviti kako god vam paše. Kore, eto, imate recept. Ovu bijelu kremu imate, pa sad dodajte unutra, radite s njom što god želite. Eto, nadam se da vam se recept svidio. Nažalost, ne mogu probati. Jer sad zamislite da ja ovo, bijela pita inače uvijek mora stajati i što duže stoji, to je bolja. To je takav recept. Ali sad zamislite da ja ovako friško napravljeno, još krema i sve se nije to dobro onako stisano i sada tu zarežem, katastrofa. Tako da, vjerujte mi na riječ, fenomenalna je. Ništa što ne valja ne bi niti stavio na kanal, budite sigurni. Eto, nadam se da se vidimo ponovno, da vam se recept svidio, pretplatite se na kanal ako još niste i uživajte. Vidimo se sljedeći put. Hvala vam, bok!